Postoje kamioneti koji gube vrijednost tako brzo da, ako trepnete dok izlazite iz autosalona, već vrijede manje od punog spremnika goriva s kojim dolaze. To je financijski slobodan pad. U 2026. godini tržište okrutno kažnjava modele s eksperimentalnom tehnologijom i napuhanim cijenama. Danas otkrivamo 13 pick-upova koji isparavaju ušteđevinu svojih vlasnika. Svakako pogledajte posljednja 2 mjesta, jer je njihov pad vrijednosti najkatastrofalniji u desetljeću. Počnimo. Kamionet broj 13, Jeep Gladiator. U 2024. godini prosječna prodajna cijena Gladiatora bila je $46.890. Vlasnici su pretrpjeli pad od 34% u samo 2 godine. I ovo je klasičan slučaj marke koja stvara vlastiti problem. Stellantis je preplavio tržište gladiatorima. Previše kamiona, premalo kupaca. Tako je Jeep počeo nuditi velike popuste kako bi ih se riješio u svojim salonima. Govorimo o popustima do $20.000 na preporučenu prodajnu cijenu novih vozila, što zvuči sjajno ako kupujete danas, ali ako ga već imate, to je drastično smanjilo vrijednost vašeg rabljenog vozila preko noći. Razmišljajte o tome na ovaj način. Ako je potpuno novi Gladiator iz 2026. u salonu za $39.000 nakon popusta, što mislite koliko vrijedi vaš rabljeni? I to je upravo zamka u kojoj su zarobljeni sadašnji vlasnici. Gladiator je oduvijek bio nišni proizvod. Zabavan je, ima prednost što je kabriolet s odvojivim vratima i veliku terensku sposobnost, ali kao kamionet ne vuče tako dobro kao Tacoma. Ovjes je krut, potrošnja goriva je visoka. Zato su, kada se ekonomska situacija zakomplicira, najzabavniji kamioni igračke prvi koje kupci odbacuju na tržištu rabljenih vozila. Gladiator je savršen za vikend avanture, ali kada trebate svakodnevni radni alat, jednostavno ne zadovoljava. A tržište to zna, zato vrijednosti padaju tako brzo. Kamionet broj 12, GMC Sierra EV. U 2024. godini ovi su se kamioni prodavali po prosječnoj cijeni od $97.380, uz pad od 36% u 2 godine. Vlasnici su izgubili približno $35.000 na vrijednosti kamiona koji su kupili nov. Zaustavite se i razmislite o tome na sekundu. Ovi kamioni su lansirani s cijenom blizu $90.000 za osnovnu verziju Denali Edition 1, a sada se nalaze na tržištu rabljenih vozila po cijenama koje jedva premašuju cijenu dobro opremljenog benzinskog kamiona. To je pravi dodir sa stvarnošću. Sierra EV i Silverado EV dijele GM-ovu platformu Ultium, a ta je platforma imala svoj dio problema. Izdane su obavijesti o povlačenju zbog mogućeg gubitka snage kontrolne jedinice i softverskih grešaka koje uzrokuju neispravan rad upozoravajućih svjetala kontrole stabilnosti. Ne ulijeva puno povjerenja kada tražite rabljeni električni kamion koji još uvijek košta blizu 6 znamenki. A onda je GMC pogoršao stvari za postojeće vlasnike lansiranjem jeftinijih verzija u rangu od $60.000, što je u osnovi smanjilo preprodajnu vrijednost svih tih prvih modela Denali. Zašto bi kupac rabljenih vozila platio $80.000 za vaš kamionet kada može dobiti novi za manje novca? To je zamka u koju su upali mnogi prvi kupci Sierra EV. GM je požurio lansirati ovu platformu kako bi zadovoljio regulatorni pritisak, a problemi u stvarnom svijetu nisu dugo čekali da se pojave. Kamionet broj 11, GMC Hummer EV Pickup. Isti pad od 36%, ali prosječna prodajna cijena u 2024. godini bila je $104.180. To znači da su vlasnici izgubili blizu $37.500 u 2 godine s kamionetom koji su kupili nov. To je zapanjujuća brojka. Bilo je vlasnika koji su platili $120.000 za svoj Hummer EV početkom 2024. a krajem 2025. njegova vrijednost bila je oko $83.000. Gotovo $40.000 izgubljeno. Ovdje je problem.
Hummer EV je uvijek bio više vozilo za privlačenje pažnje nego praktičan kamionet. Ogroman je, težak je i strahovito neučinkovit čak i za električno vozilo. Kada je novost prošla i špekulanti nestali, stvarna potražnja jednostavno nije bila dovoljna za održavanje tih cijena. A tu je i tjeskoba oko baterije. Kupac koji vidi rabljeni električni kamion od $100.000 odmah pomisli što će se dogoditi kada bude trebalo zamijeniti bateriju. A trenutno to nije jeftin odgovor. To jednostavno pitanje drži ponude općenito niskima. Visokotroškovne opcije poput posebne boje ili felgi od karbonskih vlakana, elementi koji su dodavali $10.000 ili više kada su bili novi, praktički nemaju vrijednost na tržištu rabljenih vozila. Tako vlasnici u potpunosti preuzimaju te troškove. Hummer EV privlači poglede, ali trenutno je također rupa bez dna za novac. Kamionet broj 10, Tesla Cybertruck. Pad od 36% u 2 godine. U 2024. godini prosječna prodajna cijena bila je $94.485. To predstavlja gubitak vrijednosti od približno $34.000. A za mnoge prve kupce situacija je čak i gora. U 2025. godini Cybertruck je doživio najveći pad prodaje bilo kojeg električnog vozila u Sjedinjenim Državama. Prodane jedinice pale su gotovo na polovicu u usporedbi s prethodnom godinom. I to govori sve. Jednom kada je Tesla iscrpila svoju najvjerniju bazu obožavatelja, morali su pokušati pridobiti uobičajene kupce kamiona. A uobičajeni kupci kamiona nisu impresionirani. Kućište od nehrđajućeg čelika zvuči dobro dok se ne naviknete na njega. Otisci prstiju posvuda, cestovna prljavština koju je gotovo nemoguće očistiti. I ako vozilo ikada zatreba popravak, osiguravajuća društva već znaju koliko to košta. Zbog toga su premije za Cybertruck značajno više nego za tradicionalni kamionet. Ako tome dodamo prve izvještaje o problemima s upravljanjem, imamo kamionet koji je izgubio svoju novost, nije pronašao svoju ciljanu publiku i brzo pada na tržištu rabljenih vozila. Cybertruck je više izjava nego alat i tržište ga zbog toga kažnjava. Kamionet broj 9, Nissan Titan XD. U 2024. godini prosječna prodajna cijena bila je $65.127. Uz pad od 41% u 2 godine, vlasnici su izgubili više od $26.700. I iskreno, ovo je gotovo tužno. Titan XD je uvijek bio zaglavljen na ničijoj zemlji. Trebao je biti teški polukamion, sposobniji od normalnog polutonskog, ali ne sasvim vozilo za teške uvjete rada. Problem je što tržište nikada nije stvarno prihvatilo taj koncept. Nije se mogao stvarno natjecati s F250 ili Ramom 2500 u teškim poslovima, a bio je prevelik i neučinkovit da bi bio privlačno vozilo za svakodnevnu upotrebu ljudima koji samo povremeno vuku teret. Bio je srednje dijete svijeta kamiona i tržište mu to nikada nije oprostilo. I tada je Nissan to učinio službenim. Cijela linija Titan se obustavlja. A u svijetu kamiona ništa ne uzrokuje brži pad preprodajne vrijednosti od nestanka tog modela. Jednom kada kupci to saznaju, javljaju se zabrinutosti oko dostupnosti rezervnih dijelova, podrška trgovca postaje nepoznanica i potražnja se urušava. Vlasnici su također ukazivali na stvarne probleme tijekom godina. Probleme s hrđom, tanke ploče karoserije, unutrašnjost koja je izgledala zastarjelo čak i u 2024. V8 motor od 5.6 litara je općenito solidan, to nije problem. Ali Nissan jednostavno nije mogao održati ostatak kamioneta konkurentnim. Kamionet broj 8, Ram 1500. U 2024. godini prosječna prodajna cijena bila je $65.514. S padom vrijednosti od 47% u 2 godine, vlasnici su izgubili više od $30.800 na jednom od najprodavanijih kamiona u Sjedinjenim Državama. To je impresivna brojka. I što se dogodilo?
Nekoliko stvari se poklopilo u vremenu, a veliki dio toga se svodi na istu temu forsiranja novih tehnologija prije nego što budu spremne. RAM je ukinuo HEMI V8 motor. Taj motor od 5,7 litara imao je vrlo vjernu skupinu sljedbenika. Kupci kamiona su ga voljeli, vjerovali su mu i znali su što može izdržati tijekom više od 200.000 milja. RAM ga je zamijenio Hurricane motorom sa 6 cilindara u liniji s dvostrukim turbopunjačem, koji na papiru stvara više snage, ali je tržište ušlo u paniku. Prvi izvještaji nisu pomogli. Uočena su curenja ulja tijekom prvih 1500 km, kvarovi na modulu rašhladnog ventila. Početni problemi s pouzdanošću odmah su uplašili kupce rabljenih vozila. A tu je i nova električna arhitektura RAM-a, zovu je Atlantida. I vlasnici su počeli prijavljivati da odometri trepere, da se upozoravajuća svjetla zračnih jastuka nasumično pale, kvarove u SOS sustavu i kamione koji se gase nakon što su stajali samo nekoliko dana. Jedan vlasnik je objavio da je njegov RAM bio 6 tjedana u radionici kako bi mu zamijenili kontrolni modul motora bez rješenja na vidiku. To je upravo ono što se događa kada se na tržište ubrzano i istovremeno lansira novi motor i potpuno nova električna platforma. Kamionet broj 7, Ford F-150 Lightning. U 2024. godini prosječna prodajna cijena bila je $74.558. Uz pad od 48% u samo 2 godine, vlasnici su izgubili približno $35.800 na kamionu, koji je trebao predstavljati budućnost rada. Ovaj poraz boli na drugačiji način, jer je lansiranje Lightninga stvorilo mnoga stvarna očekivanja. Ford je uzeo svoju najemblematičniju marku i sve stavio na električnu energiju. I na trenutak se činilo da će funkcionirati, ali kada ga pokušate koristiti kao pravi F-150, problemi se brzo gomilaju. Autonomija se smanjuje između 50 i 60%, privuči blizu njegovog nazivnog kapaciteta. Tako bi kamion dizajniran za vuču 10.000 funti mogao prijeći samo između 80 i 100 milja, prije nego što mu zatreba ponovno punjenje. Za vlasnika radnog kamiona, to nije radni kamion, to je rizik. Ono što je prije bio jednostavan posao postaje logistička zagonetka oko stanica za punjenje. Tržište je repozicioniralo Lightning ne kao radni kamionet, već kao vozilo za svakodnevna putovanja s tovarnim prostorom, a tržište rabljenih vozila plaća mnogo manje za to. Ako vam se ovi prvi već čine brutalnima, pripremite se, jer ono što dolazi je još gore. Ulazimo u teritorij gdje deprecijacija ne samo da boli, već vas financijski uništava. Sljedeći kamioneti izgubili su više od polovice svoje vrijednosti, a u nekim slučajevima vlasnici gledaju kako se njihove šesteroznamenkaste investicije pretvaraju u povijesne gubitke. Ovo nisu samo brojevi na papiru, to su obitelji koje su se kladile na novu tehnologiju i plaćaju najvišu cijenu. Idemo sa 6 najgorih. Kamionet broj 6, Chevrolet Silverado EV. U 2024. godini prosječna prodajna cijena bila je $82.832. Uz pad od 55% u 2 godine, vlasnici su izgubili više od $45.500. Više od polovice vrijednosti kamiona je isparilo. Neke verzije ovog modela premašivale su $100.000 u trenutku lansiranja, a izgubiti više od polovice toga u otprilike 2 godine nije samo loša deprecijacija, to je nešto povijesno. Silverado EV dijeli GM-ovu platformu Ultium sa Sierrom EV, pa tako vuče sve iste probleme proizašle iz povlačenja s tržišta, ali uz to ima i vlastiti jedinstveni dodani problem. GM je potpuno uklonio Apple CarPlay i Android Auto. Uopće nema zrcaljenja zaslona pametnog telefona. Umjesto toga, nametnuli su vlasnički sustav temeljen na Google-u i potom počeli naplaćivati mjesečne naknade samo za njegovo potpuno korištenje. $15 mjesečno za osnovni pristup aplikaciji, $25 mjesečno za Super Cruise. Funkcije koje su prije bile standardne ili su dolazile besplatno putem telefona, sada dolaze s ponavljajućom pretplatom na kamionu koji već košta gotovo 6 znamenki.
Za kupce rabljenih predmeta to je trenutni znak za uzbunu. Ne kupujete samo kamion, nasljeđujete mjesečni račun samo da biste pristupili funkcijama koje bi kamion trebao imati. I povrh svega, entuzijazam za električna vozila je izblijedio. Nitko ne želi električni radni kamionet, čija se autonomija iscrpi čim padne temperatura ili se zakači prikolica. Rezultat, pick-up kamionet koji trenutno najviše devalvira na tržištu. Kamionet broj 5, Rivian R1T. Obećavajući električni startup pretvorio se u brutalnu lekciju o rizicima ranog usvajanja tehnologije. S početnom cijenom koja premašuje $80.000 u popularnim konfiguracijama, pad vrijednosti u prve 2 godine bio je strmoglav. I problem nije nužno kvaliteta samog kamioneta. Rivian je učinio upravo ono što je učinio GM, smanjio cijene novih modela kako bi potaknuo prodaju, što je preko noći uništilo rabljene vrijednosti. R1 te ima stvarne prednosti za avanture. Način rada Tank, koji omogućuje okretanje s nultim radijusom, podesivi ovjes koji se može podizati ili spuštati ovisno o terenu i uistinu impresivne terenske sposobnosti. Ali kao radni kamionet ima ozbiljna ograničenja. Tovarni prostor je kratak, kapacitet vuče je ograničen u usporedbi s tradicionalnim dizelom, a Rivianova mreža punjenja, iako inovativna, još uvijek se širi, ostavljajući vlasnike u ruralnim područjima s neprestanom tjeskobom oko autonomije. Osim toga, popravci zahtijevaju specijalizirane tehničare kojih je malo izvan velikih gradova, a troškovi servisa mogu biti astronomski nakon što jamstvo istekne. Vlasnici prvih serija preuzimaju svu deprecijaciju jer su tehnološki pokusni kunići. Ono što ovo čini posebno bolnim je to što Rivian kao tvrtka ima stvarni potencijal. Inženjering je solidan, dizajn je inovativan, a iskustvo vožnje kada sve funkcionira je uistinu impresivno. Ali rano lansiranje značilo je da prvi kupci subvencioniraju učenje tvrtke. Svako ažuriranje softvera, svako poboljšanje hardvera u novim modelima čini prethodne jedinice manje vrijednima. I za razliku od Tesle koja ima uspostavljenu mrežu, Rivian još uvijek gradi svoju infrastrukturu, što dodaje neizvjesnost dugoročnoj vrijednosti. Kamionet broj 4, Ford Ranger. Iznenađujuća deprecijacija za kamionet srednje veličine koji bi u teoriji trebao razumno dobro zadržati svoju vrijednost. Početna cijena se činila razumnom u usporedbi s konkurencijom, ali problem je što je Ford loše pozicionirao Rangera od samog početka. Nije dovoljno ekonomičan da se natječe s Maverickom, koji krade kupce svjesne cijene, i nije dovoljno sposoban da se ozbiljno suprotstavi Tacomi ili Coloradu u smislu terenskih sposobnosti i percipirane pouzdanosti. Zaglavljen je u sredini bez jasnog identiteta. EcoBoost motor od 2.3 litre ima dokumentirane probleme koji plaše kupce rabljenih vozila, potrošnja goriva je razočaravajuća za 4-cilindrični turbo, a pouzdanost prvih godina modela je upitna. Unutrašnjost se čini zastarjelom u usporedbi s konkurencijom koja se modernizirala, tehnologija zaostaje u odnosu na ono što nude drugi proizvođači, a čini se da Ford ne ulaže u značajna ažuriranja, što je signal tržištu da to nije dugoročni prioritet. Preprodajna vrijednost odražava svu tu neizvjesnost oko budućnosti modela. Osim toga, Ford jasno daje prioritet F-150 i Mavericku u svojoj strategiji proizvoda, ostavljajući Rangera u strateškom limbu. Trgovci to znaju, kupci to osjećaju, a tržište rabljenih vozila to odražava u cijenama. Kada proizvođač nije u potpunosti posvećen modelu, preprodajne vrijednosti pate jer nitko ne želi ostati s vozilom koje bi moglo biti ukinuto u bilo kojem trenutku. Nedostatak značajnih ažuriranja iz godine u godinu potvrđuje da Ranger nije prioritet, a to se izravno prevodi u ubrzanu deprecijaciju koja kažnjava sadašnje vlasnike. Kamionet broj 3, Chevrolet Colorado ZR2. Premium off-road kamionet koji gubi vrijednost alarmantnom brzinom. Nova cijena je lako premašivala $50.000 u popularnim konfiguracijama, a sada rabljene vrijednosti padaju ispod 35.000 u samo 2 godine.
Problem je u tome što postoji vrlo specifično tržište za kamionet srednje veličine koji je iznimno sposoban, ali i iznimno skup. Većina kupaca jednostavno ne treba sposobnosti koje ZR2 nudi. Plaćaju značajnu premiju za značajke koje vjerojatno nikada neće koristiti. Multimatic ovjes je impresivan na papiru, ali je skup za održavanje kada nešto zakaže, a specijalizirani amortizeri su skupi za zamjenu. Turbomotor od 2.7 litara sa 4 cilindra ne ulijeva puno povjerenja kupcima rabljenih vozila koji bi radije provjereni V6 ili dizel. Potrošnja goriva je visoka za veličinu kamioneta, a kada pogledate konkurenciju, Tacoma TRD Pro zadržava svoju vrijednost puno bolje, jer je marka Toyota sinonim za off-road pouzdanost. Chevrolet se bori uvjeriti kupce rabljenih vozila da ZR2 vrijedi premiju koju naplaćuje. Temeljni problem je što Chevrolet traži novac za kamionet pune veličine za onaj srednje veličine. Kupac s $50.000 na raspolaganju može dobiti Silverado Trail Boss ili se čak približiti rabljenom F-150 Raptoru, oba s više kapaciteta, više prostora i boljim dokazanim zadržavanjem vrijednosti. ZR2 je izuzetan kamionet za vrlo specifičnu upotrebu, ali ta je niša toliko mala da jednostavno nema dovoljno kupaca spremnih platiti premiju na tržištu rabljenih vozila. Ozbiljni off-road entuzijasti radije modificiraju jeftiniji kamionet. Kamionet broj 2, Ram 1500 TRX. Super kamionet od 702 konja gubi vrijednost alarmantnom brzinom. S novom cijenom V8 motora s kompresorom koja premašuje $90.000, rabljene vrijednosti sada se kreću oko $55.000 do $60.000 samo 2 godine kasnije. To je gubitak od više od $30.000 do $35.000. TRX je žrtva vlastitog viška. Motor s kompresorom od 6.2 litre je nevjerojatan, ali proždrljivo troši benzin. Potrošnja može biti niska čak 5 km po litri pri agresivnoj vožnji. Za kamionet od $90.000 svakodnevno upravljanje njime je financijski nedopustivo. Specijalizirano održavanje nije jeftino. Izmjene ulja, filteri i svjećice koštaju čitavo bogatstvo u usporedbi s normalnim ramom. Specijalizirane gume od 35 inča koštaju više od $2.000 za set i traju možda 20.000 km uz entuzijastičnu vožnju. Osiguranje je značajno skuplje nego za normalan Ram 1500. TRX je više igračka za vikend nego radni alat, a kada ekonomija pritisne, skupe igračke prve odlaze. Kupci rabljenih vozila žele sposobnost bez stratosferskih operativnih troškova, a činjenica da Ram ukida TRX također utječe na buduću vrijednost. Kamionet broj 1, Lordstown Endurance. I stigli smo do najgoreg od svih, električnog radnog kamioneta koji nikada nije uzletio. Lordstown Motors je bankrotirao, ostavljajući vlasnike potpuno nasukane. Ograničena proizvodnja znači da su preprodajne vrijednosti praktički nula. Sretni vlasnici dobivaju djelić onoga što su platili, ali većina jednostavno uopće ne može prodati svoje kamionete. Tko će kupiti električni kamionet marke koja više ne postoji? Rezervni dijelovi ne postoje, servis je nemoguć, a ažuriranja softvera nikada neće stići. To je brutalna lekcija o riziku ranog usvajanja s automobilskim startupovima. Endurance je imao obećavajuće specifikacije na papiru. Motori u kotačima za pravi pogon na sve kotače, robustni dizajn osmišljen za komercijalni rad. Ali izvedba je bila prožeta problemima od prvog dana. Problemi s proizvodnjom, problemi s kvalitetom, financijski problemi koji nikada nisu riješeni. Tvrtka nikada nije uspjela povećati proizvodnju na održive razine, investitori su izgubili povjerenje i sredstva su ponestala. Vlasnici su ostali s kamionetima koji su postali mrtvi teret. Ovo je najgora moguća deprecijacija. Pad s $50.000 ili više na suštinski nulu. To je priča upozorenja o riziku kupnje prvih jedinica neprovjerenih proizvođača. Čak se i veliki proizvođači automobila bore s električnim vozilima. Startupi se suočavaju s monumentalnim izazovima koje većina ne može svladati. Eto ga.
13 kamioneta s najgorom deprecijacijom na tržištu. Obrasci su jasni. Neprovjerena tehnologija lansirana prerano, potpuno neodržive početne cijene i proizvođači koji smanjuju cijene novih modela, što uništava vrijednosti rabljenih. Prijelaz na električna vozila bio je mnogo teži nego što je itko predvidio, a tradicionalni kupci kamiona i dalje su skeptični prema neprovjerenoj tehnologiji u radnim alatima. Važnost istraživanja prije kupnje nikada nije bila jasnija, pogotovo kada se radi o prvim jedinicama potpuno novih modela. Plaćanje premije za eksperimentalnu tehnologiju može vas koštati desetke tisuća u deprecijaciji. Ponekad je bolje pričekati drugu ili treću generaciju kada se problemi riješe i cijene stabiliziraju.